kako za dobre želje nikad nije kasno, ja vam svima još jedan put želim uspješnu, zdravu, sretnu, pametnu ovu godinu koja nam slijedi i da nam možda da doznamo i kad će biti ovi izbori, a da nemamo onog vrača, pogađača koji će kalkulirati koji bi datum mogao biti za parlamentarne izbore, ali o tom potom. Ono što sam se odlučila već ovih dana za temu ove presice je tema Kaznenog zakona koji će rasprava biti u četvrtak, no pred kraj ću dopuniti onim što smo imali prilike pročitati svi u Nacionalu, a onda kad smo otvorili Narodne novine, ostali apsolutno zgroženi s jednom novom situacijom. Ali prvo ono što je bila tema i ono što hoću naglasiti kao tema. Naš premijer Plenković je konačno pokazao svoje pravo lice, a pravo lice vam je onaj lutkar koji upravlja lutkama, ali ne onaj koji je nekako pozitivan, vedar, veseo, nego jedan zao i zloban lutkar. O čemu je riječ? U Kazneni zakon, o kojem će biti rasprava u četvrtak, je stavio zajedno dvije teme. Jedna tema je femicid i problem femicida i način na koji to riješiti, a druga tema je onaj njegov famozan lex AP, odnosno način na koji će se kazneno djelo neovlaštenog otkrivanja sadržaja izvidne ili dokazne radnje. Nije imao niti snage, niti energije, niti odlučnosti, pa da ide recimo sa dvije izmjene zakona. U jednoj ćemo rješavati temu femicida, a u drugom ćemo rješavati neovlašteno otkrivanje sadržaja, to citiram, izvidne ili dokazne radnje. Zašto? Zato da bi jednog dana mogao reći, vidi, ako će neko slučajno, jer nešto što bi mi kao oporba podržali je apsolutno temu femicida, ali nešto što ne možemo podržati je neovlašteno otkrivanje sadržaja izvidne ili dokazne radnje, i onda će nakon glasanja reći, ako slučajno neko od klubova se odluči glasati suzdržano ili neki drugi način, vidi, oni tamo su ti protiv femicida. Dakle, ja i naš klub zasigurno apsolutno podržavamo sve one opcije i varijante koji su vezane uz femicid. Mi kao glas, kao stranka glas, apsolutno cijeli svoj i politički angažman koristimo da govorimo o problemu femicida, o tome da je Hrvatska treća zemlja u EU na milion stanovnika problem femicida, da je prošle godine 9 žena bilo ubijeno, da je to nešto što je potrebno riješiti. I sad tu dolazi ali. Ja sam bila jedna od onih koja je bila izuzetno sretna i zadovoljna kad smo izglasali Istanbulsku konvenciju. I mislila sam da je to veliki iskorak naprijed. I onako sam, dobro sam se osjećala, znate, kad glasate o nekim stvarima, nekad se osjećate onako, ali ja sam se dobro osjećala. Danas kad o tome razmišljam, imam grč u želucu. Jesmo formu zadovoljili, a sadržaj ne. Ja se jednako tako bojim da ćemo i ovaj dio koji govorimo o femicidu zadovoljiti formu, a sadržaj ne. Nešto gdje bi trebale biti uprte javnost je tema edukacije. Edukacija koja treba ići od najranije životnih dobi, od vrtića, osnovnog i srednjeg obrazovanja, ali je edukacija koja bi trebala biti i vezano uz naše sudstvo, uz naše sudove. Dakle, nedopustivo je način na koji sudovi sude. Podsjetit ću vas nešto što je odjeknulo u javnosti, a to je slučaj bivšeg HDZ-ovog načelnika općine Lasinja, kojim je Visoki kazneni sud umanjio kaznu za silovanje jer je odlikovani branitelj. Dakle, nedavno smo imali još jedan takav slučaj u kojem je sudac smatrao da je braniteljski status olakotna okolnost za kazneno djelo silovanja. Dakle, govorim o skandaloznim presudama. Dakle, govorim o nečem što je apsolutno nedopustivo. Ali, nije naš premijer imao odlučnosti, snage ni hrabrosti reći, ok, femicid će ići svojim putem, a onda ćemo dalje ići ono što je meni jako važno i što je jako naglasio i da mu je jako važno, onaj famozni lex AP. Ne daj Bože da se njemu zamjerite, a očito su mu se neki zamjerili i on u Kazneni zakon i uvodi ovo kontroverzno kazneno djelo, nešto što je apsolutno korak nazad. I vratit ću se još samo nekoliko rečenica na temu femicida. Mi danas
Imamo u zakon o zaštiti od nasilja u obitelji jednu odredbu da postoji povjerenstvo za praćenje unapređenja rada kaznenog i prekršajnog postupka i sankcija vezane u zaštitu od nasilja u obitelji. To povjerenstvo se osniva pri ministarstvu nadležnom za poslove pravosuđa. Ono ima 11 članova, treba sve zajedno pratiti. Ovom izmjenom zakona će se povećati na 15 članova, ali bilo bi jako zanimljivo znati koji su rezultati rada tog povjerenstva. Jako bi bilo zanimljivo znati gdje su oni došli i što oni dalje čine. I tu stajem vezano uz kazneni zakon, dakle imamo tri zakona, očito će biti objedinjena rasprava, te rasprava u Saboru koja će zasigurno izazvati i pažnju javnosti i treba izazvati i pažnju javnosti, ali znate, taj naš premijer Plenković koji zaista, ja kad njega vidim, ja sad vidim onog jednog zlog lutkara koji pomiče sve one lutke i onako se zlobno smije, vidi kako sam im nešto smjestio. Ali je premijer Plenković nešto smjestio svim građanima Republike Hrvatske, smjestio je našoj zemlji, smjestio je sekularizmu ove zemlje u želji da si nekako osigura da dobije sljedeće izbore. I pri tomu ništa nije vrijedno. 30. studenog prošle godine je bila rasprava u Hrvatskom saboru o potrebi revizije Vatikanskih ugovora. Tog istog 30. studenog je vlada napisala da nema potrebe revizije Vatikanskih ugovora. Tog istog 30. studenog, referiram se na članak iz Nacionala, je dobio ministar Malenica, isti ovaj koji bi trebao u četvrtak predstavljati ove tri izmjene zakona, naredbu da napravi sporazum sa biskupskom konferencijom. U tom sporazumu niko nije imao snage napisati i reći da se temelji na Vatikanskim ugovorima, jer se ne temelji. Jedan od razloga revizije Vatikanskih ugovora je bilo da se konačno stvari sa imovinom crkve izvedu na čistac, da se vidi koju imovinu crkva ima, u kojem vremenu će se to riješiti, u kojem vremenu će se to definirati. Ali ono što je napravio premijer Plenković, zaista ne znam s čim bi mogla usporediti. Mogu čak i usporediti sa onom jednom teškom izjavom koju ja se klonim tih teških izjava, ali to vam je veleizdaja. Dakle, crkva će za svoju imovinu izdati potvrdu, to je moje. I na temelju te potvrde će se dalje voditi postupci. Nek to kaže građanima Republike Hrvatske koji po 10-15 godina vode imovinsko, možda sam malo i rekla, imovinsko-pravne postupke da dokažu da vezano uz imovinu, postupke koji idu u katastar i u gruntovnicu. Za crkvu u Republici Hrvatskoj 2024. godine će se odnositi kanonsko pravo. Dakle, od 21. prosinca je objavljen taj ugovor između biskupske konferencije i vlade Republike Hrvatske, u kojem, kad napiše nadležni biskup, to je naše, nema ko tu šta tražiti, to će vrijediti. Dakle, prodao je sekularizam Republike Hrvatske, prodao je imovinu Republike Hrvatske, prodao je osnovne stvari za što? Za podršku crkve na izborima. Dakle, ova druga tema je bila nešto što sam morala na ovoj konferenciji jednako tako reći. Hvala lijepo.